Upravo sam snimila 20 minuta filma kamerom naslonjenom na poluotvoreno staklo automobila. Neka žena muze kozu uz rub ceste iz istog vimena iz kojeg siše jare. Oko nje djeca. Spora je to vožnja kroz geto, koji zovu Narodna četvrt. Odmah uz fasade i rubnik iza kojeg se jedan za drugim gusto nižu kvadrati privatnosti. Ljudi sjede naslonjeni na zid i njemo gledaju, drijemaju. Tko će u vruć afrički sumrak znati spava li onaj tamo čovjek s nogama nehajno ispruženim na kolnik, ili je bolestan, ili umire, ili je već mrtav. Težak ljepljiv vjetar s natruhom svježine s mora koja u hipu nestaje ugušena zadahom kanalizacije. Raznosi smrad tijela u grču pražnjenja. Promiču kadrovi niskih gradskih nastambi. Tepisi i šarene krpe iznesene ispred mračnih otvora umjesto vrata. Teško je reći jesu li to kuće u gradnji ili ruševine. Zrakom se širi smijeh pomiješan sa znojem. Ne vidim izvor zvuka, kao da i nije zvuk, nego nešto drugo, nepoznato, odakle dolazi. Iz mračnih prolaza, iza prozorskih otvora, gdje li su ta glasna nasmijana usta? Sve što vidim, galerija je nepomičnih lica. U prvim redovima izloženi pogledu zajedno s ribama, voćem, vrećama, kartonima, kašetama, gumama, hrpama smeća, kamena i cigle, sjede, leže, stoje ili se njišu u lijenom ritmu ljudi maske. Ti ljudi nestvarni iza stakla automobila za mene su modeli napravljeni od crvotočnog tamnog drveta, pečene zemlje i mesa koje se raspada ispod usjajene, kao bubanje napete kože. Omotani u jarko obojenu odjeću, pretvaraju se u šarene mrlje. Gube tijela u sumraku, njihov je smijeh zarazan, dolazi brzo, brži je od kolere i smrti. Tako valjda taj jadni narod uspijeva preživjeti od smijeha koji se širi iz nevidljivog izvora. Izlazim među njih i upadam u njihov život do gležnja. Snimam ih. Oni zato traže novac. Prašina koju zovu pijeskom sada je među mojim nožnim prstima. Hoće li me prihvatiti? Muškarac u dugoj plavoj sutani svira alud. Drugi krupni čovjek također u dugoj plavoj sutani udara ritam velikim dlanovima po jarećoj koži tarambuke ili nekog malog tamtama. Sa žica arapske lutnje otkida se nježna hipnotička melodija koja podržana bubnjem pokušava do u nedogled produljiti svoje trajanje u koncentričnim krugovima do gubitka osjeta. Taj osjet utrnuća za sad je sve što dijelimo. Jer ne dijelimo osjećaje, ništa nas ne veže i ništa nas ne obavezuje. Ni vjera, ni običaj, ni zakon. Govorimo različitim jezicima i zamišljamo različite stvari, pa čak i ono čemu se nadamo nije isto. Moje uho od fragmenata njihove glazbe sklada što mu je milo. Za mene je to preludi francuske suite. Tko zna što je za njih? Ovim ulomkom završavam dnevnik crnog kontinenta. Vratila sam se iz mrtvih, sa sjevera, iz planina Kabilije prošaranih snijegom. Napokon sam se vratila, ali ne kući u Hrvatsku, nego još dublje u Afriku s osjećajem da je to moja posljednja postaja i s vječnim pitanjem hoće li me prihvatiti. Osim privatnih zapisa, sa sobom nosim još jedan dnevnik, onaj što ga je u Alžiru u diplomatskoj službi Napoleona III. Pisao iluzionist Jean-Eugène Robert Houdin. Bilo je to u vrijeme druge Francuske imperije. Politika je oduvijek pribjegavala trikovima. Ni sada nije drukčije, rekao mi je jednom prilikom Azulaj. Upoznala sam ga pred više od 10 godina u vrijeme krvavih nereda u kabilskom selu Ait Aisi. Hvalio se da njegovo ime u doslovnom prijevodu znači čovjek blaga pogleda. Iza serije blistavih trikova za lakovjerne stoji čelična logika odnosa moći u ovome svijetu u kojem je sve pojednostavljeno do besmisla. Na kraju, od čitavog bogatog tkanja ljudskog života ostaju samo jasno suprotstavljene nacionalne boje i robni simboli s tržišta vjere. Azulaj je bio dečko iz Orana kojeg je posvojila pustinska berberka, stara žena koja ga je odabrala za muža.
Na kraju nije živio ni u gradu, ni u pustinji koju je toliko volio, nego gore u alžirskim planinama među pobunjenicima. Svako toliko sišao bi kilometar niže u selo svojega djeda. Imao je potrebu reći svi mi Berberi koje Arapi zovu narodom napuštenih od Boga. Ljudi smo čuda, marokanski, alžirski, amazigi, tuarezi iz Malija, Nigera, Alžira i Libije. Pričao mi je o drvenim vratima ukrašenim srebrom i usađenim u polurazrušen zid. Nema ni kvake, ni šajki, čak ni ključanice. I svakih 50 godina pojave se nova vrata. Iza tih vrata obični muslimani vide odgovore, a mi Berberi samo mračni prostor s paučinom na ulazu. Neki vide i manje od toga, ulaz bez paučine, ulaz u prostor nevidljive komore kojoj nitko ne zna svrhu. I još manje čudo koje ne vodi nikamo, koje je samo sebi svrhom. Ponekad vrata izrone usred pustinje. I ljudi se pitaju ima li zapravo ičega iza tih vrata. Može li se taj objekt, ta nenadana prepreka, taj novita zabrana, što god već bilo, može li se to zaobići kao i sve ostalo na ovome svijetu? Jedni misle da treba pod nemilosrdnim suncem usred neopisive žege pod svaku cijenu prodrijeti u zonu nevidljive tame, dubokog mraka koji navodno mogu spoznati samo istinski vjernici. Drugi misle da ne treba ni tražiti ključ, jer iza tih vrata i tako nema ničega. Lakše je zaobići, kažu. Puno je logičnije zaobići komad čuda zabijen u pijesak i izgubiti se u ništavilu pustinske slobode. I u borbi polumjeseca i križa, i u ovoj današnjoj pobuni tamaziškog dijalekta protiv arapskog jezika, govorio je Azulaj, uvijek je bila i ostala riječ o krvavom odnosu magijske slobode ugrađene u tradiciju i slijepe dogme ucijepljene u vjeru. Berberske tradicije, ponovio bi on, i snažne dogme ucijepljene u onu istu muslimansku vjeru koju i mi pobunjenici ispovijedamo. Pokušavao mi je objasniti razlike u pristupu vjeri u Kabili od 19-stoljetnog ustanka muslimana protiv francuskih kolonijalista do crnog proljeća kabilskih Berbera. On je bio iz kaste slobodnih ljudi glazbenika. Imao je 3 obitelji, jednu u gradu gdje vlada patrijarhat, drugu u pustinji gdje i danas žene odlučuju i biraju, treću u hladnim planinama gdje se skrivaju zavjerenici naoružani staromodnim puškama, neki od njih odnedavno opasani eksplozivom. Upoznali smo se slučajno. Između nas se stvorio poseban odnos, ili sam barem ja tako mislila. Azulaj je, naime, bio moj otmičar. Prespavat ćeš ostatak života, kaže mi. Tko se ne probudi prije zore na prvi dan Tafsuta, neće se probuditi do kraja života. Tafsut je kabilsko proljeće. U planinama Đurđure proljeće počinje rano, već u veljači. Ne znam koliko je vremena prošlo otkad sam ovdje. Zar je prošla čitava godina, pitam. Po tko zna koji puta kažnjena mrakom, s krpom na očima, ne mogu odrediti ni koje doba dana. Ležim u polusnu, ruka preko mojih usta zadnje čega se sjećam i trzaj glave u stranu, nakon čega je i moj vrat mogao biti prerezan na isti onaj rutinski način na koji su bili zaklani ostali, toga travnja. Točno znam datum. Bilo je to 20. travnja na godišnjicu pobune. Jednostavno su nas izvukli iz vozila. Tek što smo se probili iz gomile obezglavljene suzavcem, nismo tako reći ni izašli iz grada, odakle smo trebali krenuti dalje iz okruga Tizio Uzo, 20 km na sjever prema selima i svetištu Sidi Belua. Iz naše ekipe prvo je snimatelj pao na koljena kao zaklano govedo. Moje dugo, besmisleno dvostruko zarobljeništvo počelo je s dlanom preko usta, nakon čega je uslijedio trzaj vrata i vreća na glavi. Ponekad, zapravo sve češće, imam dojam da mi je ta prokleta vreća i dalje nataknuta preko očiju i osjećam kako mi se lijepi za usnice pri svakom udahu. Budim se s krpenom težinom na licu. Mrak me prati, čak i kad jasno vidim. Ako je išta dobro proizašlo iz onoga što mi se dogodilo, onda je to vještina kojom po potrebi aktiviram obrambeno sljepilo. Dok gledam, odbijam vidjeti. To je moja burka. To je ta lekcija koju sam tamo naučila. Tako izbjegavam odgovornost. To mi napokon daje osjećaj slobode. Kad kažem sloboda,
Mislim na apsolutnu slobodu, onu koja dopušta nesretnom malom čovjeku da skapa ni za što, daleko od rodnog kraja, kao slučajna, kolateralna žrtva bez herojske iluzije da umire za neki ideal, za svrhu veću od sebe. A ta svrha, tješim se, ona negdje postoji, da, stvarno postoji kao vrata čuda, zabijena u pješčanu dinu, samo što na kraju uvijek bude iznevjerena, pretvorena u jeftinu laž, banalnu do Boga i natrag i prodana u doslovnom smislu, zajedno s ljudima. Najbolje je umrijeti uzalud, daleko od svrhe i svega ostalog. Kad bolje pogledaš, tako se i živi, zapisala sam u dnevniku.